70. obljetnica, stvarno veliko slavlje, jedan od najstarijih evropskih festivala, a za hrvatsku kinematografiju naravno ovo je ona pozornica na kojoj se čeka kako će publika reagirati na film. Ovo je najvažniji događaj i u godini, posebice ove godine posvećen svim tim događanjima iz povijesti. Posebno mi je drago da festival započinje pulskim filmom, što šalje posebnu poruku da je to najprije pulski festival, a potom nacionalni, evropski, mediteranski, svjetski festival filma. Puna je arena, krcata je, navodno karata je nestalo, rasprodane su, bit će tu, sjedit će se i po travi valjda ko nekad. Najvažnije, imali smo divno otvaranje sa prepunom arenom, bilo je više od 5.500 ljudi. Stvarno smo im zahvalni na tome, zahvalni što su došli u tako velikom broju proslaviti 70. Pulski filmski festival. 20 filmova u konkurenciji, ali cijeli ovaj program oko ovog glavnog natjecateljskog programa je jako interesantan i voljela bi da imamo vremena gledati ove druge filmove koji slave tu cijelu povijest tih 70 godina festivala. Dragi Puležani, znam da sigurno nemate šta pametnije raditi doma ovoga, dođete u Pulu gledati filmove, imate najljepše kino na svijetu.